radnika Hrvatske. Radi se o sindikatu koji nema niti jednog svog člana ovdje u Čistoći. Međutim, došli smo ovdje izraziti podršku ovim radnicima, jer činjenica je da se dogodio ovaj jedan organizacijski moment radnika koji nisu pristali šutiti. To su radnici koji su svjesni da njihove plaće nisu dostatne za dostojanstven život u vremenu u kojem živimo. Eto, kao sindikat koji ovdje nema svoje članove, podržavamo te radnike, podržavat ćemo ih i dalje u njihovim nastojanjima, pa kojim god putem oni odlučili ići, kojim god alatima, jel tako, se služili tim putem. Također, evo, pročitat ću sindikate koji isto kao i Nezavisni sindikat radnika Hrvatske podržavaju ove radnike. Mi smo uputili i pismo podrške. Dakle, radi se o Tehnosu, strukovnom sindikatu radnika HEP-a, Nezavisni sindikat radnika Hrvatske, Samostalni sindikat zaposlenika studentskih centara RH, Sindikat kabinskog osoblja zrakoplova, Regionalni industrijski sindikat, Sindikat vatrogasaca Rijeka, Nezavisni sindikat privezivača stivadora, Sindikat osoba s invaliditetom Hrvatske, Hrvatski elektrodistribucijski sindikat Split, Nova solidarnost, Samostalni sindikat radnika HRT-a. Dakle, kao što možete vidjeti, ovi radnici imaju podršku cijele Hrvatske. Eto, hvala. Moje ime je Denis Geto, predsjednik sam Tehnosa, strukovnog sindikata radnika Hrvatske elektroprivrede. Došli smo danas podržati ovdje nastojanja radnika Zagrebačke Čistoće da se izbore za bolje uvjete rada. Ono što oni danas imaju, ujedinjenost 1000 radnika, je zapravo rijetkost i smatramo da bi trebali izdržati u svojim nastojanjima, jer industrijske akcije možda jesu radikalne, ali izvanredni otkazi su također radikalni. Radikalna je višegodišnja potplaćenost i omalovažavanje radnika, radikalno je nepoštivanje propisa, sporazuma i kolektivnih ugovora. Dakle, da, štrajk i industrijske akcije su radikalne i takve trebaju biti. Jer dok toga nema, niko ih neće slušati, neće uspjeti u svojim nastojanjima. I toliko za sad. Nikola Ptić, regionalni industrijski sindikat. Dakle, kao i kolege, još jednom velika i puna podrška radnicima Čistoće u njihovoj akciji. Da podsjetim, dakle, ova akcija je krenula tako na vijest da su njihove trojica kolega dobili otkaze. Radnici su samo organizirali, krenuli ovu akciju koja je sada već višednevna, za koju su znali da će biti stresna, naporna, potencijalno za njih i opasna, svejedno su u nju krenuli i održali do današnjeg dana. I prema tome je ovo jedan od najjačih iskaza radničke solidarnosti u Hrvatskoj koju smo imali prilike svjedočiti. Također, ustrajnost u njihovim zahtjevima, način na koji su ih formulirali, izložili, branili sve ove dane, također impresivna i za primjer svim sindikatima i ostalim radnicima u Hrvatskoj. S druge strane, razina pritisaka kojima su bili izloženi je bila zaista još uvijek je strašna. Jer sve što je govoreno od strane uprave, od strane holdinga i grada prema tim radnicima je zapravo jedna velika antiradnička retorika. Dakle, radnicima se govorilo i još uvijek se govori, dakle, da je njihova akcija nezakonita, da će snositi posljedice, da će biti otkaza, da će morati plaćati vrijeme provedeno u akciji, da će zamijeniti agencijski radnici, da će otjerati holding i poduzeće u stečaj, da će doći do privatizacije. To je zapravo jedan oblik zastrašivanja i omalovažavanja radnika i zapravo pokušaj delegitimizacije bilo kakvog oblika radničkog samoorganiziranja. A radnici su samoorganizirali zato jer radno zakonodavstvo u Hrvatskoj je toliko rigidno po tom pitanju da im ostavlja jako malo, odnosno nimalo pravnih okvira za djelovanje unutar tog zakona o radu. Dakle, da, sindikati trebaju biti predvodnici radničkog bunta, radničkih akcija, dati svoje resurse radnicima da se organiziraju, ali radnici to moraju biti u mogućnosti raditi i mimo sindikata kada to žele. Prema sadašnjem zakonodavstvu to je jako teško do nemoguće i zbog toga mi ovu njihovu akciju ne smatramo nezakonitom, nego je smatramo potpuno legitimnom i progresivnom, jer pomiče granice onog što je zakonom propisano i tjera to zapravo zakonodavstvo da bude više proradnički nastrojeno. Jučerašnji dan za radnike Čistoće je bio najteži do sada. Dakle, uspjeli su natjerati upravu da razgovaraju s njihovim predstavnicima, da nešto pokušaju dogovoriti. Nakon što su ti razgovori završili,
U medijima svima je osvanula vijest da je akcija gotova, da štrajk prekida, da radnici nastavljaju sa radom, da su njihovi zahtjevi svi uvaženi. Radnici su nakon toga uspjeli demokratski razgovarati među sobom i donijeti odluku da na takav okvir ne pristaju, jer to nije bila istina, dakle zahtjevi nisu ostvareni, oni još i dalje i sada upravo razgovaraju sa predstavnicima vlasti i odlučili su da nastavljaju sa akcijom, što je izrazito hrabro i za svaku pohvalu i za primjer. Pokazali su pritom svijest da razumiju javni interes, dakle dogovorili su da će odvoziti otpad između ispred vrtića, škola, bolnica i domova za starije, čime su pokazali da ovo nije samo borba za njihova materijalna prava, uvjete rada, nego i šira borba za javno dobro, za održivost odvoza otpada kao javne usluge, održivost čistoće kao javnog poduzeća, na kraju krajeva i borba za javno dobro kao takvo. I zbog toga još jednom podrška radnicima, poziv svim sindikatima da ih u sadašnjoj akciji i u budućim akcijama podrže, ali poziv i svim građanima, stanovnicima Zagreba, udrugama civilnog društva, svim inicijativama da tu borbu podrže, jer ona je puno šira od borbe samo za materijalna prava, ona je zapravo borba, kao što sam rekao, borba za javno dobro. Hvala vam.